Ako ti možeš 3 put dnevno sjest, pojest i oko ta 3 puta možeš reći evo mi proteina, ti si zamirio svoje potrebe za proteinima. Sve ostalo je manipulacija. I tu bi trebala stati sva priča. Jer sve je ovo proizašlo iz tog nekog manipulacije ljudi da će ti veći unos proteina izgraditi više mišića i tebi treba više mišića da bi ti bio dostojna osoba koja može hodati ulicom i osoba koja može se rukovati s drugim ljudima. Ako nemaš dovoljno mišića, ti nisi dostojan. Otprilike, jel tako, malo karikiram, ali ne može se reći da nije toliki bio neki fokus i naglasak stavljen na dobivanje mišića. I dugo je bila ta neka preporuka, i sad je ta preporuka, 2 grama po kilogramu tjelesne mase. Dakle, ako si ti težak 95 kila, ti bi trebao unositi 190 grama proteina dnevno. Šta mi je to, da je nekako Tu pobližim? ti je borba, bala, ti ne možeš to uraditi. Znaš ti kako je to teško unijeti? Sad će neko reći, pa nije teško popiti 2 mjerce veja. Aha, razumiješ? To košta, jel? To nije košta, nego odakle sad veja u priči. Razumiješ, za nije onda to neki opasni marketing.